Artikl koji ćemo sljedeći pokazati je predivna zlatna narukvica. Također, znači od nehrđajućeg čelika pozlačena za sve vas koje zanima materijal, znači nehrđajući čelik je u pitanju, tako da se radi o vrlo praktičnom modelu za koji ne morate misliti gdje ga nosite zato što je otporna na sve nepogodnosti. Što se tiče samog izgleda, radi se o zlatnoj narukvici. Vrlo jednostavnoj. Vidimo da se radi ovako o narukvici koja onako podsjeća na zlatni lanac, a u sredini se nalazi poseban detalj. Vidimo znači ove detalje koji su u spiralama, znači na krajevima prisutni sa sitnim kuglicama uz ovaj zlatni završetak, znači ovog zlatnog lanca. Što se tiče same kopče, znači ona se vrlo jednostavno kopča, svakako je možete kopčati uz pomoć predivne kopče koju možete podesiti sukladno tome kako vam više odgovara, tako da možete je vrlo jednostavno koristiti. To je ono najbitnije i kod završetka ove kopče također se nalazi i ovaj zlatni detalj u obliku kružne zlatne poluge. Kada ju raskopčemo svakako ona je i dalje ovako vrlo jednostavna i također pokazat ćemo kako i ona izgleda na ruci kad je stavimo. Evo, vrlo elegantan model, onako dosta zanimljiv i znači detalj koji se posebno ističe je ovdje u sredini, znači onako spirale koje su na završecima sa sitnim zlatnim kuglicama. Evo, vrlo zanimljiv model, također u jedinstvenoj zlatnoj boji, kažem radi se o nehrđajućem čeliku, tako da svakako narukvicu možete nositi u bilo kojoj prigodi. Može biti onako vrlo elegantna za neke svečane varijante, ali naravno i za dnevne varijante može biti i više nego zanimljiva. Što se tiče same narudžbe, broj telefona vjerujem da znate. I on stoji cijelo vrijeme na vašim malim ekranima kao i cijena samog artikla. A ako želite da ova predivna zlatna narukvica bude vaša, svakako nas nazovite na naš broj telefona i naručite na vrijeme svoj artikl jer se radi o jedinstvenoj ponudi koja je i više nego prigodna za ovaj trenutak.